Gor se zapala, se škura, unutra gor ne moramo ni vidjeti, jesu li uvašli gor one grede, jer ne moramo se popet gor. Nikako, cijeli teren, vrta, mriže se zapalilo, masline, strišanj, u polju cijeli vinograd i masna ima biće 100 komada. Idemo do Šibenika, ondje je naša Mirna Brekalo. Mirna, jesu li poznate prve procjene štete i hoće li biti proglašeno stanje nepogode na ovom području? Ono što znamo da je pokrenut postupak za proglašenje elementarne nepogode, trebalo je prikupiti određenu dokumentaciju da bi se išlo u samu tu proceduru. To je potvrdio šibensko-kninski župan. Inače, nakon ovog požara proglašeno je stanje velike nesreće za područje šibensko-kninske županije, odnosno za područje Vodica, Raslina i Zatona. Koliko će zapravo trajati samo zbrajanje šteta, pa sigurno, kao što smo čuli u najavi, više od mjesec dana, negdje mjesec i pol dana. Službenici su krenuli na teren, krenuli su popisivati, fotografirati štete koje stanovnici ovdje imaju. Sigurno 20-ak kuća je izgorjelo ili nagorjelo, međutim velike su štete na poljoprivrednim dobrima, što maslinicima, što vinovoj lozi, i treba će neko vrijeme da bi se sve to popisalo i da bi se sve to skupa utvrdilo. Isto tako, proglašenje elementarne nepogode podrazumijeva i da stanovnici ovdje mogu tražiti određenu vrstu kompenzacije za štetu koju su pretrpjeli, a svi s kojima smo razgovarali kažu da ovakav požar ne pamte u svojim životima, da je na ovim područjima znalo biti požara, međutim ne u ovolikim razmjerima. Svjedočili smo doslovce kućama gdje sa lijeve strane je potpuno opožareno, uništeno, s desne strane također potpuno opožareno i uništeno, tako da ljudi su zaista se uz pomoć vatrogasaca, ali uzdali su se u vlastite snage i zapravo gasili prekjučer tu vatru kako su znali i mogli. Nema ljudskih žrtava i dobra vijest je zapravo da je ovaj požar u jutarnjim satima lokaliziran. Samo negdje mjestimično još tinja vatra, ima dežurnih vatrogasnih ekipa, međutim nema većeg otvorenog plamena. Danas počinje ono što se u Hrvatskoj naziva vrhunac turističke sezone, 15. je 7. i samim time se spominje pitanje koliko je Hrvatska zapravo spremna za ovu požarnu sezonu, s obzirom da su od 6 kanadera 2 na remontu. Jučer je ministar Božinović rekao kako je Hrvatska spremna, ali da se čeka od 1.8. da se jedan od tih kanadera vrati sa remonta i da zapravo bi onda trebali imati 5 kanadera i 5 R traktora. Spominje se već da su te snage, ti kapaciteti bili ovdje prisutni da bi požar bio puno manjih razmjera. Inače, u 14 sati se ovdje očekuje i dolazak predsjednika Republike Zorana Milanovića, koji će obići opožareno područje kod Zatona. Inače, on je već u višemjesečnim sukobu sa ministrom obrane iz vlade Andreja Plenkovića Banožićem i vidjet ćemo hoće li on sam potezati to pitanje ne samo stanja u vojsci, već i stanja upravo sa protupožarnom sustavom, sa protupožarnim sustavom, sa protupožarnim kapacitetima, za što je odgovorno Ministarstvo obrane, što će on imati pravo komentirati kao vrhovni zapovjednik vojske ako se to odluči učiniti. Mirna, hvala ti lijepo za sve ove informacije sa požarišta.